Dakle, naš bubreg je prekrasan. Ovo je ureter. Znači, ovdje se desi, u ovome dijelu, ako kamen tu zapne, evo da se može pogledati, da se tu začepi. I tada se to zove hidronefroza, a taj kamen može onda dovesti do oštećenja i uništenja bubrega ako ta hidronefroza traje dulje od 6 tjedana. Znači, neće se ništa desiti do 2 tjedna, ali uvijek treba misliti na urinarnu infekciju i treba pokriti takvu osobu sa antibiotikom i naravno probiotikom ako nije indicirana hospitalizacija. Ako ima temperaturu takva osoba, ako ima začepljenje kanalnog sustava, ako je to kamen koji se neće spontano izlučiti, a to su kamenci svi preko centimetar, onda treba dodatna obrada na specijalističkoj razini.